Povijest četvrtkom. Godina je 1322. Mladen II. Bribirski ili Mladin, kako ga naziva dio izvora, na vrhuncu je moći. Njegov otac Pavao I. Šubić umro je 1312. i ostavio je svojim sinovima veliku prestiž i moć. Titula Pavla I. glasila je ban Hrvata i gospodar čitave Bosne. Šubići su bili najmoćnija obitelj u Hrvatskoj Dalmaciji. Domini Pavla Šubića naslijedio je njegov sin Mladen i činilo se da on neće umanjiti moć obitelji. Već njegove titule pokazuju tu moć. Godine 1318. on je presuđivao u nekom sporu oko zemlje u selu Draginićima. U tekstu presude on se predstavlja ovom titulom: Mladen II, ban Hrvata i Bosne, je vrhovni gospodar čitave humske zemlje. Doduše, njegovo banovanje počelo je gubitkom Zadra, koje je Venecija ponovno zauzela 1313. godine. Protiv njega pobunili su se i krbavski knezovi Kurijakovići, Budislav, Pavao i Grgur. Kasnije se njegove vlasti počeo otimati i knez Nelipac, gospodar nekih ličkih utvrda i Knina. Ali činilo se da sve to nije okrnjilo moć Mladena II. Bribirskog. Uostalom, ako se i Venecija osili i ako se plemići nastave buniti protiv bana, uvijek tu ostaje važna potpora ugarsko-hrvatskog kralja, koji je svoj dolazak na prijestolje dugovao obitelji Šubića. Te 1322. Mladen II. shvatit će da kraljeva zahvalnost ne traje vječno. Nevolje za Mladena II. Počele su već krajem 1321. Godinama je Venecija pokušavala vratiti utjecaj u Trogiru i oteti taj grad od vlasti bana Mladena II. Te 1321. to je uspjelo. U srpnju potesta Trogira postao je mletački građanin Stjepan Manoleso. Mladen je morao nešto napraviti kako bi zadržao nadzor nad Trogirom. Vjekoslav Klajić u knjizi Povijest Hrvata piše: Ban Mladen upre svu snagu da prikloni na svoju stranu rečenoga potestata. Što mu je nudio ili dao ne može se ustanoviti, no ne prođe mnogo, a Stjepan Manoleso stupio potajno u službu banovu. Upirući se u savez s banom, stao potestat haračiti među Trogiranima. Na to prouzrokuje veliko nezadovoljstvo u gradu. Trogirani šalju svoje poslanike k banu da mu izlože tužbe silovitoga potestata, no Manoleso pretekao trogirske poslanike i prikazao svoja nasilja banu u drugom obliku. Mladen planuo, osakatio krive tužitelje, bacio poslanike u tamnicu te odredio da se svakomu od njih izvade po 2 zuba i 1 oko, neka pamte kad su krivo objedili svoga gospodara. Bana su od provođenja te kazne odvratili neki njemu vjerni Trogirani, ali omraženi Stjepan Manoleso morao je bježati iz Trogira. Ban je prema tom gradu pokrenuo vojsku. Venecija je vidjela prigodu i ponudila je Trogiru pomoć. Stvari će za bana postati još gore. S banom Mladenom II. Bribirskim u sukobu je bio i grad Šibenik. Taj grad bio je u sukobu s Trogirom. Venecija je sada uvidjela prigodu. Venecijanski izaslanici uvjerili su Trogirsko vijeće da se izmiri sa Šibenikom. I Šibenčani su odlučili izmiriti se sa svojim dugogodišnjim neprijateljima. Izaslanstva 2 grada sastala su se u crkvi Svetog Čubrijana na otoku Čiovu i tamo dogovorila obrambeni savez protiv bana. Vjekoslav Klajić piše: Obrambeni ugovori i savez između Trogira i Šibenika pod okriljem mletačkim nedvojbeno je silno ogorčio bana Mladena. Jamačno je tada ljuto uvrijeđeni ban planuo, te se nemilo stao osvećivati opornim i odmetnutim gradovima. Suvremeni ljetopisac Splićanin Miha Madijev piše da je ban, saznavši za taj ugovor, bio strašno uznemiren i da je udarao s vojskom na oba 2 grada. Najprije je mjesec dana harao Šibensko polje, sjekući drveće i vinograde, onda se opet vratio pod Trogir da i ondje sve pretvori u pustoš. Sve to nije pomoglo banu Mladenu. On je mogao harati po kopnu koliko je htio, ali ta 2 grada na životu je držala venecijanska mornarica. Na kraju banovo haranje odvelo je ta 2 grada pod vlast Venecije. Bio je to udarac od kojeg se ban neće oporaviti. Više nije izgledao tako moćno.
Do 1301. godine Ugarsko-hrvatskim kraljevstvom vladali su Arpadovići, kuća koja je svoje podrijetlo vodila od Arpada. Njega je 7 mađarskih plemena izabralo kako bi ih iz boravišta na rijeci Don on vodio na zapad. Stjepan je Nebožić 1000. okrunjen za prvog kralja Ugarske. Njegov nasljednik Ladislav prvi je pokušao uspostaviti vlast nad Hrvatskom i Dalmacijom. Kolomanu je to i uspjelo i on je bio prvi Arpadović koji je nosio titulu kralja Hrvatske i Dalmacije. Vlast Arpadovića nad Hrvatskom potrajala je skoro 200 godina. Zadnji Arpadović na prijestolju, Andrija III, umro je 1301. godine bez muškog nasljednika i plemići su krenuli u potragu za novim kraljem. Dio ugarskih i hrvatskih plemića pronašao ga je u dječaku rođenom 1288. godine. Njegovo ime je Karlo Robert. Po tog su dječaka otišli u Napulj. Kako to piše Nada Klajić u povijesti Hrvata u razvijenom srednjem vijeku, namjere tih velikaša bile su prozirne. Dječaka se barem neko vrijeme nije trebalo bojati kao suparnika. Međutim, ti su velikaši dobili ono što nisu očekivali. Vjekoslav Klajić u povijesti Hrvata piše: Karlo Robert bijaše potekao iz znamenite porodice Anžuvinaca, koja je na početku 14. stoljeća kraljevala u 4 kraljevstva, u Francuskoj gdje je bila koljevka, u Engleskoj, u Napulju i napokon u Ugarskoj i Hrvatskoj. Poput svojih francuskih i napoljskih rođaka bio je Karlo Robert oduševljen za viteštvo i njegove običaje, prijatelj udobnijeg života, sjaja, igara, a i poezije koja je tada uz viteški život cvala. No uz to nije Karlo Robert zatajio svoga podrijetla ni tim što je poput francuskih i napuljskih vladara hlepio za neograničenom, apsolutnom kraljevskom vlašću. Karla Roberta nisu odgajali da bude lutka s kojom će plemići raditi što god hoće. Kao potomak obitelji koja je dala vladare koji su vladali od Britanskog otočja do Bliskog istoka, znao je da u vladanju postoji samo jedno načelo. Sva zemlja u kraljevstvu, svaki grad i utvrda pripadaju kralju i samo kralju. To načelo davno je bilo zaboravljeno u zemljama kojima su vladali Arpadovići. Oni su podijelili gomilu zemlje kako bi kupili vjernost svojih plemića. Karlu Robertu trebaće godine kako bi skršio otpor ugarskih plemića i postao ugarsko-hrvatski kralj. U tim je godinama uživao potporu i Šubića, koje je nazivao milim rođacima. Ali kada je učvrstio vlast u Ugarskoj, Karlo se okrenuo prema jugu, gdje mu je na putu stajao moćni ban Hrvatske i Bosne. Više Šubići, barem Mladen i njegove pristalice, nisu bili mili rođaci. Mladenova propast počela je 1322. kad su se od njega odmetnuli Trogir i Šibenik. U ožujku ili travnju te godine on je sazvao Hrvatski sabor kako bi se vijećalo o vraćanju tih gradova. Umjesto toga sabor se pretvorio u mjesto svađe. Splitski kroničar Miho Madijev ovako opisuje taj sabor. Ban se povuče s Trogirskog polja želeći održati dogovor s barunima iz Hrvatske, no oni ga napustiše. Protiv toga bana sklope oni međusobni savez i izvedu veliku vojsku oslanjajući se na potporu Babonića i bosanskih banova kojim dođoše u pomoć s vojskom, te gonjahu Mladena sve do Blizne. Vjerojatno je Karlo Robert znao što se sprema. Na granice Mladenovih zemalja postavio je vojsku pod zapovjedništvom bana čitave Slavonije, Ivana Babonića. Od Mladene se tada odvojio i njegov brat Pavao. Banu nije bilo pomoći. Miho Madijev ovako piše. Gdje je dakle, bane Mladene, tvoja moć zbog koje nisi nimalo cijenio sve kraljeve svijeta? Gdje je tvoja uznositost kojom si prezirao štovanje Boga i crkvu katoličku kad si postavljao biskupe, opate i predstojnice ženskih samostana? Gdje je tvoja bahatost kojom si pljačkao i siromašio gradove u Dalmaciji i Hrvatskoj, voljne živjeti u miru i opstati pod tvojom vlašću? Običavao si često čitati Bibliju, ali se nisi držao njezinih riječi. Zbog toga te Bog kažnjava i ponizuje, oduzimajući ti državinu. Isto tako i ban Ivan Babonić pođe sa svojim pristašama u potjeru za Mladenom sve do Blizne. Tu zametnu žestoku bitku s Vlasima i zarobi znatan dio surovih ljudi i stoke. Ban Mladen pobjegne u Poljica i dođe na Klis, gdje ostade 15 dana. Ban je čekao na kralja, nadajući se da će mu ovaj pružiti pomoć. Kralj je došao u ljeto 1322. i sa sobom je imao veliku vojsku.
U Kninu se susreo s banom i zatočio ga. Mladen II. Umro je u kraljevom zarobljeništvu negdje oko 1331. godine. Isprva se činilo da koristi od tog sukoba ima samo Venecija. Ban je skršen, plemići koji su sudjelovali u pobjedi nad Mladenom počeli su se boriti za plijen. Kada je u pitanju kraljevska vlast, činilo se da je situacija gora nego u vrijeme zadnjih Arpadovića. Ali bio je to samo privid. Karlo Robert pokrenuo je reforme koje će zauvijek izmijeniti Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo. Njegov sin, Ludovik Anžuvinac, završit će posao svog oca i utemeljit će kraljevstvo od Baltika do Jadranskog mora. U sljedeće 2 emisije Povijesti četvrtkom govorit ćemo o Anžuvincima i o tome kako je ta vladajuća kuća vladala Ugarsko-Hrvatskim kraljevstvom. Anžuvinci su bili izvorno francuska obitelj koja se proširila po Europi i Sredozemlju. Vladari iz te obitelji vladali su od britanskog otočja do Jeruzalema i Svete zemlje. Arpadovići su bili potomci mađarskog ratničkog vođe, vladari kraljevine čvrsto usidrene u Srednjoj Europi. To podrijetlo odražavalo se i u načinu vladanja. Akademik Tomislav Raukar u knjizi Hrvatsko srednjovjekovlje čak govori o panonskoj pasivnosti Arpadovića. Bili Arpadovići pasivni ili ne, Anžuvinci će sa sobom donijeti novi način vladanja, govori dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. Pa u osnovi taj stav te kao daleke Panonije i njenog odnosa, u biti odnosa Arpadovića prema Dalmaciji i hrvatskim zemljama, to je stav i koji prije Raukara, dakle prije njegove knjige postoji u jednom dijelu hrvatske historiografije, međutim činjenice ne treba ih pregrubo suditi, treba biti svjestan da ta država, dakle to Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo je uistinu ogromno za pojmove 12. 13. stoljeća. Nositelj krune Svetog Stjepana je najznačajniji vladar Srednje Europe. To kraljevstvo se prostire, dakle, ne samo na Ugarsku i Hrvatsku, nego i na dijelove Bosne. Zalazi, dakle, prema Srbiji, uzima velik dio današnje Rumunjske, Transilvaniju. To je uistinu jedno ogromno, dakle, kraljevstvo. Automatski time jedan vladar ne može držati pod kontrolom toliki teritorij ako nema dobro razvijen kraljevski aparat vlasti. Pojedini vladari, nije ih bilo previše, kao što su Bela IV, Bela III prije njega i sam recimo Koloman, prvi nositelj Ugarsko-Hrvatske krune ili kraljevstva Ugarske, Hrvatske i Dalmacije, oni su bili vladari koji su uspjevali sa dobrom organizacijom kraljevske vlasti nametnuti se feudalnom sloju kako u Ugarskoj, onda tako i u Hrvatskoj i vladati čitavim tim prostorom. Svaki slabiji vladar koji bi popustio, a osnovni problem dinastije Arpadovića, oni su najveći zemljovlasnici. I njegov sustav vladavine prije svega počivao svakog od tih vladara na dodjeljivanju zemalja, dakle pojedinih županija ili manjih cjelina, nekim od svojih, dakle, vitezova, to jest feudalaca, i temeljem toga su vladali čitavim prostorom. Ukoliko bi vladar uspjevao držati tog feudalca, dakle, ajmo to reći, na kratkoj uzici, dakle, i njegovo vazalstvo bi bilo, dakle, uistinu vjernost vladaru, tada bi to funkcioniralo. Ali u trenucima ako se vladar pokaže slab, dakle da ne reagira na prvi neposluh svoga potlačenog, stvari se raspadala. Na samom početku 13. stoljeća vladavina Emerika i Andrije je naravno morala biti automatski neuspješna kada su se dva brata, dakle, sukobila oko određenih pitanja unutarnje i vanjske politike i nisu se mogli dogovoriti koji bi bio herceg, a koji bi bio kralj. Pokrajina Anžu nalazi se u zapadnoj Francuskoj u donjem dijelu toka rijeke Loare. Pod jednim od sinova Roberta Jakog osoba po imenu Ingelger dobila je pravo na upravu u Anžuu. I tako je utemeljena kuća Anžuvinaca. Ingelgerov sin Fulk I Crveni protjerao je iz Anžua Normane. U to je vrijeme to bio veliki pothvat i pripojio je dijelove Turena. Njegov nasljednik Fulk II Dobri počeo je obnovu zemlje. Njegov pak nasljednik Geoffroy I počeo je ponovno širiti područje svoje vlasti. Sada je vladar Anžua bio toliko važan da je Hugo Capet trebao njegovu pomoć kako bi se domogao krune kralja Francuske. Geoffroy je naslijedio Fulk III. Njegov nadimak Crni govori o tome kakav je bio čovjek. Richard Erdoes u knjizi Godina gospodnja 1000. život na rubu apokalipse piše:
Fulko d'Anjou, pljačka, šubojica, prisizatelj lažnih prisega, uistinu strašan karakter paklene okrutnosti, utemeljio je ne jednu već dvije velike opatije. Fulk je bio ispunjen neograničenom strašću, čud su mu vodile krajnosti. Kad je god imao i najmanju razmiricu sa susjedom, on je navalio na njegove zemlje, pustošeći, silujući, pljačkajući i ubijajući. Ništa ga nije moglo zaustaviti, najmanje od svega Božje zapovjedi. Fulk III. Nera ili Crni bio je opasan i opak čovjek, ali zvali su ga i veliki graditelj. Po cijelom Anžuu i zemljama koje je osvojio gradio je dvorce od kamena, a ne od drveta kako je tada bilo uobičajeno. Gradio i crkve i opatije jer se bojao pakla. U strahu od pakla 3 puta otišao na hodočašće u Svetu zemlju. Znatno je proširio teritorij pod svojom vlašću. U tim zemljama uveo je posve novi način vladanja. Bernard Bacharach u knjizi Fulk Nera, neorimski konzul, ovako opisuje način na koji je Fulk Crni vladao zemljama. Fulk se prema svojim podložnicima odnosio na konzistentan i predvidljiv način. Oni koji su mu bili odani bili bi nagrađeni. Oni koji nisu uspjeli položiti tu temeljnu kušnju nisu bili u Fulkovoj milosti. Dok je još ponekad mogao blago reagirati na nesposobnost, nedostatak odanosti je bezobzirno kažnjavao. Fulkova pravila za nadzor nad anžuvinskom aristokracijom bila su jednostavna. Odani i sposobni sinovi kastelana najvjerojatnije bi i sami postali kastelani, ali u pravilu im nije bilo dopušteno da naslijede svoje očeve. U pravilu novi kastelani postavljani su u područja udaljena od središta bogatstva i utjecanja njihovih obitelji. Kad se činilo da jedna obitelj počinje dobivati značajan utjecaj u nekom području, Fulk bi onda doveo službenike izvan tog područja. To je bio temelj anžuvinskog načina vladanja. Sva zemlja pripada vladaru. Ona se ne dijeli plemićima kako bi se dobila njihova vrijednost. Pored toga, Fulk Crni je poticao ekonomiju, promet roba. Red je vladao u njegovom Anžuu i zemljama koje je osvojio. Tom politikom Anžuvici su se brzo širili po Europi. Vrlo često u našoj historiografiji Anžuvinci su jedna dinastija koja je došla, oni su bili snažni, malo je bilo vladara, ali su ostavili dubok pečat. Donijeli su u principu i renesansu na ove prostore, dakle neki čak historiografi smatraju da su oni nosioci viteške kulture, iako tragova viteške kulture na Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo ima i ranije. No ono što je važno u principu reći, Anžuvinci su jedan od dodira sa onim velikim zapadnim svijetom. Anžuvinci su dinastija koja je potekla u principu od jednog vojvodstva, jedne grofovije Anžu, i oni koji su vladali tom grofovijom nužno nisu bili međusobno rođaci, ali iz dakle vladavine nad tom grofovijom, dakle koja se nalazi u zapadnom dijelu Francuske, ljudi koji su time vladali tim prostorom su postojali izuzetno važni za dalji razvoj francuske povijesti, a onda i engleske povijesti, čak povijesti Bliskog istoka, jer ne treba zaboraviti da su u principu Anžuvinci vladali i kraljevstvom Jeruzalema. Čak dakle do 13. stoljeća postoji i takozvano Anžuvinsko carstvo, koje je dakle bilo pod pokroviteljstvom Plantageneta, koji su opet u principu Anžuvinci. Dakle, Richard Lavljeg srca je Plantagenet, on je Anžuvinac. Dakle, oni su nosioci s jedne strane te nekakve gotičke kulture i na englesko područje. Jedna užasno važna dinastija koja se dakle dobrom kombinacijom diplomacije, istovremeno ženidbenih veza, uspjela se nametnuti u jednom trenutku velikom dijelu Europe, jer oni su dakle i vladaoci i Francuske u jednom trenutku preko kuće Kapetovića, pa onda će se nametnuti dakle sa dobrim dakle vezama sa papinskim dvorom, nametnut će se u Napulju, a onda će dakle dobrim ženidbenim vezama Karla I Napoljskog, to je Sicilskog kralja, pa onda samo Napoljskog kralja, će uspjeti povezati i sa kućom Arpadovića. Godinama su pape imale problema sa svojim susjedima na jugu Italije. Friedrich II. Hohenstaufovac, car Svetog Rimskog carstva, kojega su nazivali čudom svijeta i koji je vladao iz juga Italije i Sicilije, bio je smrtni neprijatelj papama. Tom vladaru, kojeg je Friedrich Nietzsche nazvao prvim Europljaninom po njegovom ukusu, pape nisu mogle ništa. Kada je Friedrich II. 1250. umro, papi se pružila prigoda da iz Italije izbaci njemačku kuću Hohenstaufovaca. Ali nakon Friedrichove smrti na prijestolje Sicilije došao je njegov sin Manfred. On se pokazao kao opasan suparnik. Papa Aleksandar IV. 2 ga je puta ekskomunicirao i ponudio Edmundu, sinu Henrika III. kralja Engleske, prijestolje Sicilije.
Ovaj se nije pokazao sposobnim pobijediti Manfreda. Papa Urban IV. Povukao je tu ponudu i ponudio je tu krunu francuskom kralju Luju IX. Ovaj pak tu krunu ponudio svom bratu Karlu od Anžua. Papa je tražio sposobnog plemića koji će izbaciti Manfreda i njemačku kuću s juga Italije. Dobio čovjeka koji je bio itekako sposoban, možda i previše sposoban za ukus Urbana IV. I sljedećih papa. Karla od Anžua ovako opisuje Steven Runciman u knjizi Sicilijanska večernja. Karlo je u mladosti naučio da se može osloniti samo na sebe. Izrastao je u mišićavog i visokog muškarca s tamnom maslinastom kožom koju je naslijedio od svojih kastiljanskih predaka i s dugim nosom Kapetovića. Imao je zdravo, disciplinirano tijelo i energiju svoje majke. Dobio je dobro obrazovanje i nikad nije izgubio poštovanje za učenje i naklonost za umjetnost i pjesništvo. U njemu se nalazila obiteljska crta strogosti i štedljivosti i uvijek će na stranu staviti svoje osobne užitke kako bi postigao neki viši cilj. Njegova pobožnost bila je na neki njegov način istinska, ali je uglavnom uzela oblik vjerovanja da je on izabran da bude instrument Boga. Karlo od Anžua nije mogao računati na ljubav svoje majke, Blanche od Kastilje. Ona je više pažnje obraćala Luju, koji će postati kralj Francuske i dobiti nadimak sveti, i svom najmlađem sinu, Robertu, koji je poginuo u križarskom pohodu. Karlo se morao dobro potruditi da se probije pored svoje braće. Kada je od brata Luja IX. Dobio Provancu na upravljanje, on je primirio tu buntovnu zemlju i u njoj uspostavio učinkovitu upravu. Kada mu je ponuđena kruna Sicilije, on je pažljivo pripremio svoj pohod na jug Italije. Karlo od Anžua postaće kralj Sicilije. On će svoj glavni grad prenijeti u Napulj. Njegov sin, koji će ga naslijediti na prijestolju, bit će prvi Anžuvinac koji će se zainteresirati za poslove Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva. Anžuvinci su zemlje priskrbljivali na dva načina, oružjem ili pažljivim korištenjem ženidbenih veza i diplomacije. Put do Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva otvorila im je nedorečenost u pravilima tko može naslijediti umrlog Ugarsko-Hrvatskog kralja. Da li najstariji član obitelji nasljeđuje ili najstariji sin nasljeđuje vladara, iako je dakle pravilo u osnovi bilo da bi najstariji sin trebao naslijediti, vrlo često su se nametali dakle najstariji članovi obitelji. U trenutku smrti Ladislava IV. Kumanca je došlo do toga da jednostavno vladar nije imao najstarijeg sina. Jednostavno nije imao nikakvog muškog odvjetka. Postojala je dakle mogućnost sina njegovog nelegitimnog brata, Bela IV., čiji je sin Stjepan završio, dakle rođen je u Veneciji, nije bio priznat od strane kuće Arpadovića, i sin Stjepanov Andrija Morosini, koji se tamo dakle rodio, u principu u trenutku smrti Ladislava IV. Kumanca 1290. godine bio je jedina opcija ako želi se nastaviti dinastija Arpadovića na Ugarsko-Hrvatskom prijestolju. Dio plemstva ga je podržao, međutim istovremeno onaj brak koji sam spomenuo sa kućom Kapetovića, to jest Anžuvincima u Napoljskom kraljevstvu, a to je brak dakle Marije i Karla II. Je iznjedrio dakle Karla Martela, koji je imao u principu jednaka prava kao i Andrija III. Plemstvo se ugarsko većim dijelom odlučilo za Andriju III. I on je okrunjen. Međutim, papa, tadašnji papa Bonifacije VIII. Stao je na stranu, naravno zbog svojih političkih veza i uključenosti Anžuvinaca u križarske ratove, poglavito 8. i 9. križarski rat koji su se događali nešto ranije, je dakle podržao anžuvinsku težnju za Ugarsko-Hrvatskim prijestoljem i došlo je do spora koji je obilježio čitavu vladavinu Andrije III. Manfred je porazio i otjerao niz papinskih vojski, ali Karlo je bio drugačiji suparnik. Karlova vojska otišla iz Rima 20. siječnja 1266. i polako se kretala prema jugu Italije. Granicu Manfredovog kraljevstva prešla je kod Čeprana na rijeci Liri. Tamo je njegova vojska naišla na čitavi i nebranjeni most. Kako se Karlo domogao tog mosta nije poznato, ali Dante Alighieri u svom dijelu Pakao opisao je glasine o izdaji koje su omogućile da Karlo tako lako prijeđe preko tog mosta. Manfred se zbog toga nije uzbuđivao. Kada je saznao da se Karlova vojska, izmučena od zimskog marša, spušta u nizinu kod grada Beneventa, rekao je: ptica je u kavezu.
Kod Beneventa 1266. srazile su se dvije vojske, Karlova i Manfredova. Karlova je bila u malenoj prednosti jer se nalazila na povišenom dijelu bojišta. Steven Runciman piše. Bitka je počela napadom Manfredovog saracenskog pješaštva na francusko pješaštvo. Do njega je došlo prije nego što je Manfred bio spreman za bitku. Kad se činilo da francusko pješaštvo popušta, konjanici iz Provence jurnuli su u Kreševo i raspršili Saracene. Onda, također bez zapovjedi, Manfredovi njemački konjanici zagrmjeli su uz brdo, teški ljudi na teškim konjima, i Provansalci su počeli popuštati. Karlo je onda zapovjedio svojoj drugoj liniji da krene u napad. Oni su galopirali nizbrdo u masu koja se borila. Njemci su sada bili brojčano slabiji, ali nisu bili pobjeđeni. Njihov se oklop činio neprobojnim, sve dok Karlo nije primijetio da kada Njemci dignu ruke, njihova pazuha postanu nezaštićena. On je svojim drugovima povikao da Njemce ubadaju u to mjesto. Francuzi su se približili Njemcima, bilo je tako tjesno da su njemački dugi mačevi bili neučinkoviti, ali kratki oštri bodeži Francuza mogli su pogoditi na pravo mjesto. Manfred je poginuo kod Beneventa. Karlo će kasnije poraziti i Konradina, kojega su pristalice njemačkog cara pozvala u Italiju da izbaci uljeza iz Francuske. Kada je postao kralj Sicilije, preselio je svoj glavni grad u Napulj i od tamo je počeo graditi svoje sredozemno carstvo. Postao je nasljednik kraljevstva u Jeruzalemu. Umro je 1285. u trenutku dok je okupljao vojsku kako bi ugušio pobunu na Siciliji. Njegov sin Karlo II. Šepavi proširit će vlast svog oca i oženiti se s Marijom, kćerkom Stjepana V. ugarsko-hrvatskog kralja. S njome će imati mnogo djece. Najstariji bio Karlo Martel, s kojim će Anžuvinci doći do prava na ugarsko-hrvatsku krunu. Sin Karla Martela, Karlo Robert, bit će okrunjen tom krunom i tako će Anžuvincima priskrbiti još jedno kraljevstvo. Karlo Robert je nakon smrti svog oca, dakle 1295. bio, koji je dakle bio onaj prvi pretendent, u stvari već drugi pretendent na ugarsko-hrvatsku krunu od strane Anžuvinaca, je naslijedio tu dakle borbu za ugarsko-hrvatsko prijestolje. Još i prije nego što će dakle fizički se pojaviti na prostoru ugarsko-hrvatskog kraljevstva, Anžuvinska kuća će pojedinim plemičkim obiteljima, prije svega Šubićima, izdavati različite povelje kojima će u principu pokušavati, ajmo to nazvati ovako žargonski, kupiti njihovo povjerenje. A Šubići će, poglavito oni, a i drugi neki knezovi, kao, dakle recimo kao ovi omiški knezovi, oni će istovremeno tražiti kraljevske potvrde i od kuće Arpadovića i od kuće Karla Roberta i dobivat će te potvrde i širit će svoje posjede i općenito svoju realnu vlast na tom prostoru. U trenutku kada je napokon se odlučilo, dakle to je negdje ljeto 1300. godine, da je pogodan trenutak jer su Šubići već uspjeli ishoditi različite povlastice i maltene osigurati vlast na području, dakle južno od Gvozda, gotovo kraljevsku, samo je falila formalna potvrda tako nečega, odlučilo se dakle da se uistinu Karlo Robert fizički dovede na prostor i da se zahtijeva kruna. Ono što će nakon toga uslijediti je u principu rezultat činjeničnog stanja kako se može postati ugarsko-hrvatski kralj. Dakle, nakon što je vrlo brzo po dolasku dakle samu Karla Roberta na prostore Hrvatske, pa onda dakle u principu ugarsko-hrvatskog kraljevstva, umreti će 1301. godine Andrija III, pojavit će se novi pretendenti za vlast. Pored Karla Roberta, kojemu je 1301. godine bilo 13 godina, pretendent na prijestolje bio je češki princ Vaclav, koji je kasnije promijenio ime u Vladislav. Pristalice dvojice kandidata na ugarsko-hrvatsko prijestolje sukobiće se, izbiće rat u kraljevstvu. Zanimljivo je da su oba pretendenta na prijestolje bila maloljetna. Karlu je bilo 13, a Vaclavu ili Ladislavu 12 godina. Rat zbog toga neće biti manje žestok. Da bi neko postao ugarsko-hrvatskim vladarem zakonitim, dakle osim što mora biti izabran ukoliko već nije stvar nasljeđa, onda on mora ispuniti 3 uvjeta. Mora biti krunjen u stolnom Biogradu, to je Sekeš-Pehararu, mora biti krunjen od Ostrogonskom nadbiskupa i mora biti krunjen krunom Svetog Stjepana, to je svetom krunom Ugarskog kraljevstva.
I u principu te tri poveznice su uvelike otežale uspon Karla Roberta na ugarsko-hrvatski prijestolj. Zato što on kada je došao, dakle 1301. uspio se nametnuti dijelu plemstva, bio je izabran, bio je krunjen, ali nije bio krunjen krunom Svetog Stjepana jer se kruna nalazila u rukama njegovih oponenata. Naime, u trenutku kada je postalo jasno da će Andrija III. Umreti bez muškog potomka, brzo se tražila opcija, dakle opcija unutar ugarskog plemstva koje je podupiralo, dakle Arpadoviće, tražili su opcije da ne dođe Anžuvinac na vlast. Pronađena je opcija u tome da se njegova kćer oženi za poljsko-češkog princa Vaclava i nakon toga on je postao pretendent za ugarsko-hrvatsko prijestolje i bio ubrzo krunjen. Naravno, opet svi uvjeti nisu bili ispunjeni. Borbe koje su slijedile potrajaće nekoliko godina. U prvoj fazi rata Karlo Robert će sa svojim, dakle, pouzdanicima uspjeti osvojiti Budim, ući će unutra, imat će, dakle, vojnu premoć, međutim, činjenica da je, što se već tada pokazalo, da Anžuvinci imaju želju obnove, dakle, rekonstrukcije kraljevske vlasti, dovešće do toga da će se već tada sukobiti sa dijelom plemstva kojega je do tada podupiralo. Pa će se dogoditi to da će u jednom trenutku Karlo Robert čak biti uhvaćen, dakle, od strane svojih protivnika, nakon toga će se biti prisiljen vratiti u Napulj, no ubrzo potom će se vratiti nazad jer će se desiti sretna okolnost da će Vaclav odustati od ugarsko-hrvatske krune. Karlo je 3 puta okrunjen za ugarsko-hrvatskog kralja. Prvi je put to učinjeno 1300. u Zagrebu, ali se na to krunjenje malo tko obazirao. Kako je kruna Svetog Stjepana bila u rukama Ladislava Kana, sinod u Budimu zapovjedio mu je da krunu vrati. Ako se pak ona do određenog roka ne vrati, tu krunu treba smatrati nesvetom i prokletom i treba izraditi novu koju će posvetiti papinski legat. Kako Ladislav nije vraćao krunu, napravljena je nova i 15. lipnja 1309. Karlo Robert je okrunjen u Budimu tom novom krunom. Bilo je to njegovo drugo krunjenje, niti ono nije prihvaćeno od znatnog broja plemića. Konačno, 1310. ispunjena su sva 3 uvjeta za valjano krunjenje krunom Svetog Stjepana i Karlo Robert je službeno postao kralj. Ali to nije značilo da će mu se svi pokoriti. Od 1310. do 1321. Karlo je morao ratovati, pregovarati, sklapati i razvrgavati saveze kako bi učvrstio vlast u Ugarskoj Slavoniji. Za to vrijeme u Hrvatskoj Dalmaciji velikaši su vladali kao da kralja nema. U borbama koje će uslijediti, Matija čak će opet promijeniti stranu u jednom trenutku, međutim pozicija samog Karla Roberta bit će znatno bolja, podrška ugarskog plemstva bit će veća, da bi na kraju se 1310. uspjelo pridobiti Ladislava Kana da preda krunu i napokon će u 7. mjesecu 1310. godine biti ispunjena sva 3 uvjeta. Karlo Robert bit će krunjen u stolnom Biogradu krunom Svetog Stjepana od strane ostrogonskog nadbiskupa. Međutim, borba, dakle, sa tim pobunjenim plemstvom će se nastaviti. Da bi uspješnu borbu mogao tu okončiti, Karlo Robert će biti prisiljen s jedne strane napraviti silne porezne vojne reforme i uvešće nešto što do tada nije bilo praksa u ugarsko-hrvatskom kraljevstvu. Uvešće oficijalno ili donacionalno plemstvo. On će, dakle, u principu, za razliku od svojih prethodnika Arpadovića, na neki način, ajmo reći, kupovati usluge svojih, dakle, podložnika, ali ne na način da im dodjeljuje čitave županije, čitave, dakle, zemljišne komplekse utrajno, nego će davati, dakle, uz određenu funkciju koju dobivaš u kraljevstvu, dobivaš i zemlju i samo dok je ta funkcija traje. To će naravno izazvati velik otpor, ali će omogućiti, dakle, uspostavu takozvanog banderijalnog sustava i istovremeno uvešće se neki novi porezi, budući da su Arpadovići napravili jednu strašnu grešku. U principu srezali su s ciljem da dobiju što veći dio podložnika, to jest svojih vazala, da pridobiju na svoju stranu. Osiromašili su fond kraljevskih zemalja, dapače, odrekli su se i prava kovanja novca. A sve to će Karlo Robert pokušati vratiti. Uvešće i tako još jedan novi porez, lucrum camere, to je prihod kraljevske riznice, koji će se protegnuti na sve slojeve društva i u principu bit će jedan od financijskih osnova uspjeha moći Anžuvinaca. Naravno, sve to će dovesti Karla Roberta u sukob sa većim dijelom svojih dotadašnjih privrženika i veliki preokret u principu će se dogoditi 1320. godine kada će umrijeti Matija Čak. Tada će se u principu situacija u Ugarskoj donekle smiriti
i Karlo Robert će se moći posvetiti konsolidaciji vlasti na prostoru čitavog kraljevstva u smislu svih ovih prethodnih predradnji uvođenja poreza, pokušaja reformiranja vojnog sustava, moći će pokušati to napraviti na prostoru čitavog Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva. Međutim, najveći se sad tu novi problemi, zato što će se Šubići koji su se pod vodstvom Pavla Šubića su doveli samog Karla Roberta, oni će sve do 1312. kada umire Pavao Šubić postati gotovo nezavisni vladari, jer kralj neće jednostavno, boreći se sa ugarskim plemićem, neće imati vremena se baviti s njima. Kuća Anžovinaca zapravo je francuska obitelj koja je zavladala dobrim dijelom Europe. U svaki od dijelova u kojima su vladali, Anžovinci su sa sobom donijeli svoje poglede na vlast, na mjesto kralja i svoju kulturu. Tako je u Ugarsku i Hrvatsku Karlo Robert donio pored ostalog i viteške ustanove. To nije napravio samo zato što je odgojen u viteškom duhu i što je kao dječak bio oduševljen tim ratnicima. On je to radio jer je tako mogao ustrojiti novi oblik vlasti. Njemu posve prirodan, a većem dijelu Ugarske i Hrvatske skoro posve nov. Nada Klajić u knjizi Povijest Hrvata u razvijenom srednjem vijeku piše: Bratstvo vitezova Svetog Jurija drugo je viteško društvo u Europi. Prvo bratstvo osniva francuski kralj Ludovik IX. To je u Francuskoj, kao i na Karlovu dvoru, društvo kraljevskih vitezova bez mane i straha, koji su vezani uz vladara zakletvom vjernosti. Oni brane prije svega vladara, koji je, kao i svi oni, vrlo mlad. Od brata se očekuje besprijekornost u svakom pogledu. Na godišnjim sastancima, 3 puta, na dvoru, vitezovi sami rješavaju međusobne sporove, jer nisu podložni ni jednoj sudskoj vlasti osim vladarevoj. Curia militaris, viteški dvorski sud, jedina je sudska ustanova koju kraljevski vitez priznaje. Vidjet ćemo da i hrvatski velikaši koji postaju članovi kraljevskog viteškog društva također uživaju to pravo. I vanjskim znakom, crni krtač s bijelim križem na crvenoj podlozi, kraljevski se vitez lako raspoznaje u društvu odličnika. Kralj odlikuje članove nove, tako stvorene aristokracije i podjelom grba, dakle vidljivim znakom novog društvenog položaja. Pored stvaranja viteških ustanova i banderijalnog sustava, Karlo Robert nastoje ojačati građanski sloj u svojoj kraljevini. U nju poziva strane trgovce, prije svega talijanske, kasnije i bečke. Ojačava status slobodnih kraljevskih gradova, sam će ih utemeljiti više od 20. Naravno, ti trgovci mogu poslovati samo ako kralju plate 30 na robu. Tim potezima kralj dolazi do velikih poreznih svota i oživljava trgovinu. Doduše, sve te mjere daće prave rezultate tek za vrijeme kraljevanja njegovog sina. U vrijeme Karla Roberta još se ratovalo. Počet će uzdizati rodove koji do tada bili su moćni, ali nisu bili moćni kao Šubić. Tako će uzdići Baboniće na čast slavonskih banova, pa onda i hrvatskih banova, čime će u principu odreći to pravo Šubićima, što će naravno dovesti do svađe među plemstvom. A kralj će napokon moći uspostaviti potpunu kraljevsku vlast. Dakle, tek iza 1322. godine. Međutim, to neće označiti u potpunosti mir u kraljevstvu, jer će naravno Babonići se našli uzdignuti, ali zato će automatski samo 2 godine kasnije onda kralj maknuti Babonića sa pozicije hrvatsko-slavonskog bana i i nastaviti tu igru donacionalnog plemstva, uzižući pojedine do tad ne toliko afirmirane rodove i ono što je dalje izuzetno važno, stvarajući sustav kraljevskih utvrda, koje će postati u principu temeljom vojne organizacije na čitavom tom prostoru. Sve svoje planove Karlo Robert neće uspjeti do kraja svoje vladavine 1342. godine sprovesti iz jednostavnog razloga što će se naći upleten u nekakva druga pitanja, poglavito na istočnim granicama, vezano uz Rašku, to jest srpsko kraljevstvo, kasnije onda i carstvo, a i pitanje u principu onoga što se Karlo Robert preko svog oca nikad nije htio odreći, a to je pitanje nasljedstva u Napoljskom kraljevstvu. Jer naime Karlo Martel, njegov otac, bio je mlađi brat Roberta I koji je bio uspješan vladar. Međutim, Roberta prvog neće imati muškog nasljednika, nego će ga naslijediti njegova u principu nečakinja Ivana, što će onda u principu pružiti Karlu Robertu mogućnost da jednog od svojih sinova Andriju, vojvodu od Kalabrije, ugura kao mogućeg prestolonasljednika za Napoljsko kraljevstvo, što će naravno onda sina Karla Roberta Ludovika uvesti u jedan čitav niz novih ratova.
Među reformama koje je uveo Karlo Robert ističe se i monetarna reforma. Sustav koji su imali Arpadovići bio je neodrživ. Karlo je pak uveo sustav dvostruke valute, kovao je i srebrni i zlatni novac. Prva je to učinila Firenca 1252. Njezini zlatnici Fiorini bili su stoljećima uzor novca koji se nije kvario. Nije mu se mijenjala niti težina, niti vrijednost. Venecija počinje kovati svoj zlatni novac 1284. i njezini dukati gotovo pola tisućljeća nisu mijenjali težinu i oblik. Karlo se 1323. odlučio na kovanje novog novca. Nada Klajić piše. Odlučio je prije svega kovati denar, koji će imati težinu i vrijednost slavonskog banovca, banskog denara. Ta Karlova reforma ne uspijeva, najviše zato što zemlje koje su udaljene od Budima ne priznaju taj novi kraljev novac, već se u prometu služe stranim novcem. Zato od 1325. do 1338. Karlo poduzima niz danjih reforma, od kojih je najodlučnija provedena 1325. kad je on počinje kovati zlatnike. Karlov je zlatnik prema uzoru firentinskom Fiorinu nazvan Florenus, forint. Njegova je težina 3,52 grama, isto kao i firentinskog zlatnika. Od 1325. Karlo kuje i groše, grossus, veći srebrni novac, svaki ima po 6 denara. Mjesto svakogodišnje zamjene starog novca uveden je novi porez od 3 groša po porti ili vratima. Pored svega toga, Karlo je počeo intenzivnije iskorištavati rudno blago svojih zemalja. U vrijeme Anžuvinaca Ugarska proizvodi oko 1000 kg zlata i 10.000 kg srebra godišnje. Sve nije moglo biti dobro tijekom skoro 4 desetljeća vladanja Karla Roberta. U vrijeme njegovih ratova s plemićima jedna se sila znatno uzdigla na Jadranu. Pa na samom razmiču stoljeća Venecija nije, dakle 13. na 14. stoljeća, Venecija nije držala jako velik dio obale. Šubići su se uspjeli nametnuti u Splitu, Šibeniku, Skradinu su se uspjeli nametnuti, dakle i čak i u Trogiru, kao u principu namjesnički knezovi. Ali je situacija nije bila takva sa Zadrom. Zadar je jednostavno, dakle, strateški važno mjesto za Veneciju, jedna strateška točka za putovanje prema Levantu, koji je u principu krajnji trgovački cilj Venecije, a istovremeno važna točka za razmjenu ljudi i roba prema unutrašnjosti. Treba imati na umu da svi ostali dalmatski gradovi nemaju one ravne kotare, dakle, jedan relativno pristojan pristup svome zaleđu, nego se, dakle, iza tih gradova gotovo automatski dižu nekakve sure planine. Stoga je Zadar izuzetno zanimljiv i u principu od 1180. do 1202. će se nalaziti u rukama ugarsko-hrvatskih vladara. Nakon toga, uz povremene pobune zadarske općine, gotovo stalno će se nalaziti u mletačkim rukama. Međutim, situacija tih ratova između pristalica Arpadovića i Anžuvinaca, pa onda nakon toga stalne nesigurnosti tijekom prvih 20 godina vlasti Karla Roberta dovešće do toga da ti gradovi će, poput recimo Splita i Trogira, samovoljno priznati vlast Venecije, jer su postali svjesni da u sukobima između kraljevske vlasti i Šubića u principu oni najviše ispaštuju. Kraljevska vojska njih budući da priznaju vlast Šubića, kraljevska vojska hara njihovu, dakle, okolicu. Tu će Venecija, dakle, to obilato iskoristiti i u principu 20. godina, dakle, negdje do 1322. više manje zaokružiti svoj domini na istočnoj Jadranskoj obali. Karlo Robert vladao je do 1342. godine. Kada je krenuo u borbu za ugarsko-hrvatsku krunu, imao je 13 godina. Na kraju uspio u namjeri da svoje kraljevstvo ustroji na posve nov način. Nada Klajić u povijesti Hrvata u razvijenom srednjem vijeku piše da bi bez tih reformi Hrvatska bez sumnje nestala i prije dolaska Turaka. Njegov sin Ludovik završit će očev posao. Kao pravi Anžuvinac krenut će u stvaranje države koja će se na vrhuncu svoje moći protezati od Baltika do Jadranskog mora, govori dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. S jedne strane, dakle, kralj je pokušao, dakle, putem tog donacionalnog plemstva osigurati, dakle, svoje čvrste potpore. S druge strane, obnovili su nešto što tijekom vladavine zadnje Arpadovića je nestalo, tek je Andrija III. Pokušao to obnoviti, a to je, dakle, herceštvo, dakle, ili pitanje mladog kralja, to jest
vrlo često u slučaju Arpadovića budućeg nasljednika. Anžuvinci će obnoviti dakle instituciju Hrvatsko-slavonskog hercega i to će biti Robertov sin Stjepan, koji neće to obnašati dovoljno dugo da bi postao i novi kralj, ali činjenica da se obnavlja dakle jedna institucija u principu delegirane kraljevske vlasti i istovremeno dakle svojevrsne kontrole one banske vlasti koja bi u Hrvatskoj trebala vladati, govori jasno o tim pokušajima restauracije kraljevske vlasti u njenoj punini sa tim svim mogućim sustavima kontrole. Jednako tako Karl Robert neće imati samo svoj dvor u Budimut, nego će on recimo je prvi vladar koji će napraviti svoj dvor u Višegradu između ostaloga. Postoji dakle ova pretpostavka da mu se nalazio dvor i u Zagrebu. U svakom slučaju Karl Robert će dobar dio svoje vladavine putovati kraljevstvom. U svakom trenutku kada može, on je na čelu svoje vojske i dakle i fizički je prisutan, ima i naravno krajnje jasni cilj, restauraciju vlasti u svojoj punini i da se vidi da je kralj u svakom trenutku prisutan u svakom dijelu kraljevstva. To naravno neće biti moguće u svakom trenutku, ali će dakle biti jedna dobra predispozicija uistinu te restauracije kraljevske vlasti, jer ako se kralj pojavi, velik dio pobunjenika automatski zna da je tu uz kralja i da je ogromna vojska, sve cijela priča. Dakle, pa će Karlo Robert u principu uspjeti gotovo do kraja restaurirati kraljevsku vlast na području Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva. Poštovani slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija. I sljedećeg četvrtka govorit ćemo o Anžuvincima na Ugarsko-Hrvatskom prijestolju. Današnju emisiju za vas su napravili glazbeni urednik Maro Market, tekst čitao Janoš Remer, emisiju snimila Lana Deban, a u rediju i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja.